Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Dominikanac Frano Prcela. Kao što sam naziv ove emisije kaže, zaočekivati je u ovom prilogu ponešto iz domene duhovnosti, odnosno vjere. Velike, neiscrpne su teme duhovnosti vjera. Gdje početi? Kako ih komunicirati? Na primjer, vjera. Što je vjera? Zašto vjera? Kako nastaje i otkud dolazi? Kako zapravo ide vjera? on kraj tradicije straha i navike. Ako bacimo pogled na svakonedjeljne, blagdanske i druge prigodne propovjedi, promatač sa strane se ne može oteti dojmu da mi, propovjednici, olako baratamo pojmom vjere kao nečemu samo po sebi jasnom, samorazumljivom, pri čemu bi na nama bilo samo da se odlučimo hoćemo li vjerovati ili nećemo vjerovati. Vjerovanje dakle kao stvar htjenja. Ne čini li vam se takvo gledanje naivnim i ništa manje površnim promatranjem vjere? No, to još izgleda nije najveća poteškoća, slušajući nas, propovjednike, govori mi jedna poznanica, te dodaje. Nepodnošljiva lakoća, pa će gordost u traženju ili nagovaranju da se vjeruje kod ljudi stvara samo unutarnji bunt i potiče zapravo odmak od tog i takvog hoda u vjeri i puta do vjere. A vrhunac neprihvatljivosti događa se kad propovjednici u nedostatku teološke pismenosti, a ponajvećma vlastitog istinskog življenja vjere, počumaju na dugo i široko iznositi svoju zabrinutost za tuđu vjeru takve i slične homilije umjesto da potiču ljude na pustolovinu traženja obzorja vjere, tjeraju ih u teogoniju odmak od Boga i bijeg od vjere. Umjesto tumačenja vjere ili što bi bilo još korak dalje i razina više svjedočenja vlastite vjere dotičnog propovjednika, imamo floskule o vjeri, moraliziranja vjerskog sadržaja. Kako se u svemu tome snaći što nam je činiti? Ako pak mislimo da smo vjernici ili čak smo čvrstog stava da posjedujemo vjeru, dobro nam je redovito postaviti si pokoje pitanje, na primjer, zašto vjerujemo u Boga, kako vjerujemo, kakvu sliku predođbu Boga imamo, u kojoj mjeri je to nešto osobno ili samo katekizamski naučeno. Ako se slažemo da vjera dolazi od slušanja, onda će nam u traženju stvarnih uporišta naše vjere pomoći ponajvećima strpljivo odsluhnuti svoje unutarnje odgovore na prethodna pitanja. A zato nije potrebna osobita vještina, znanje, nego otvorenost, predanje. Je tek u to i takvoj upitanosti možemo postaviti pitanja o Bogu, svoja pitanja u i o vjeri. A pitanja u vjeri i pitanja vjere su Bogu za cijelo draga, a nama korisna. Odakle dolazi, kamo idem, mogu na primjer biti prvi koraci našeg traženja. Dakle, vjerovanje ili nevjerovanje nije stvar našeg htjenja, nego se primarno tiče naše otvorenosti, kreativne upitanosti zašto vjerujemo, kamo hodimo i gdje želimo stići. Stoga svatko tko je otvoren doživjet će susret, kako s bližnjim, tako i s transcendentnim. Upoznati sebe je spreduvjet dolaska do skuta vjere, do Boga. Jer vjera nije primarno naučavanje dogma, nešto. Vjera može biti samo osobna, ni pošto privatna, i sukladno tome postajemo netko u vjeri i s vjerom. Predanje, upitanost, iskrenost i povjerenje kao sjeme naše duhovnosti do osobne vjere. Ponekad je to 24 sata dvojbe, manje jedna minuta nade svaki dan iznova. Dar i milost istodobno koji nas prožimaju zahvalnošću da nismo stigli, nego da smo na putu, svom osobnom, autentičnom, vjerničkom hodu.